Poštovana publiko, hvala vam lijepa što ste došli na naš večerašnji nastup, zadnji u ovoj godini. I za kraj, za dodatak, pripremili smo vam premijerno izvođenje aranžmana našeg uvaženog kolege Tomislava Žuška, koji je aranžirao i Tihu noć, i Joy to the World, i svakakve božićne pjesme koje ćete vi čuti premijerno. Ali glavno što sam htio reći, ne najaviti Tomin aranžman koji nije Bog zna šta, šalim se, super je. Nego sam htio vam zahvaliti zbilja što ste došli. Hvala vam.